Splitske navijačice među najboljima su na svijetu. Uz pomoć tima sastavljenog od Ivane Šaškor, Marina i Slavice Donkov na svjetskom prvenstvu World Cheerleading Championships koji se prošli mjesec održao u Orlandu u Americi, osvojile su 5. i 7. mjesto, dok su na International Cheerleading Kupu osvojile srebro i broncu. U svjetskom kupu u Cheer Hip Hop Doublesu dvije Leone, Leona Prlić i Leona Vulić, bile su druge. Mislim, osvojiti na takvom velikom natjecanju takvo mjesto, mislim, osjećaj je neopisiv. Natjecale su se brojne druge države, imate veliku konkurenciju, nije bilo lako. I ja sam preponosna na nas dvije jer smo zapravo tamo među najmlađima u našoj kategoriji i većina ovih konkurencije koja je bila oko nas su bili muški, tako da mi je baš jedan poseban osjećaj biti tamo pored njih. Ovako nas dvi Leone i ono, baš to. Rita Miletić i Dorotea Paladin u kupu su osvojile 3. mjesto u cheer pom parovima. Bilo je strah i teško, ali mi uživamo u tome dok radimo. Radimo cijeli život i uživamo u tome što radimo, tako da koliko god je teško, nama je to gušt. Vidjeli ste i puno drugih timova, koliko su oni napredniji, možda bolje od vas, vjerujem da rade u boljim prostorima i da imaju bolje uvjete od vas, je li onda to još veća čast osvojiti na ovakvom natjecanju? Pa stvarno je, zato što kad se usporedimo sa državama kao što su Amerika i Japan i vidimo koliko zapravo oni ulažu, to imaju bolje uvjete, nama je stvarno čast biti među njima. A da ćemo ove cure ponovno gledati na nekom od prvenstava, to smo sigurni, jer se sportašice ovog splitskog kluba godinama natječu ne samo na državnoj, već i na europskoj i svjetskoj razini, ostvarujući zavidne uspjehe. Ipak na ovo svjetsko prvenstvo čekali su 13 godina. Evo, čekali smo iz više razloga, prije svega i financijsko i trebalo je raditi s timom, ali u stvari na kraju smo jako zadovoljni, jer od 3 puta što smo bili u Orlandu, sva 3 puta smo se, Bogu hvala, vratili sa nekim odličjem. Ovaj put je zaista bilo jako teško i vrlo smo ponosni uopće što smo i otišli. I ovo je bilo jedno predivno iskustvo za cure koje preko interneta, YouTube-a gledaju, ne znam, te timove, svoje uzore. I jednostavno to je sasvim neka druga stvar kad ih vidite uživo, energija i sve to skupa što oni pruže na toj bini. I ovo im je bilo zaista jedno predivno iskustvo, tako da se nadamo da će oni to prenijeti ostalim članicama jer planiramo sljedeće godine sa cijelim timom ići. Za one koji još ne znaju, Međunarodni olimpijski odbor priznao je cheerleading kao sport još u srpnju 2021. godine, što je prvi važan korak da se postane olimpijski sport, a ne repertuar bi mogao doći na olimpijskim igrama u Los Angelesu za 4 godine. U Americi, Japanu, ali i u nekim europskim zemljama, cheerleading je već odavno napredovao, pa je među takvom konkurencijom osvojiti 2 medalje i više nego uspjeh. Je, sigurno veliki uspjeh, jer u stvari kako je natjecanje teklo dalje, u stvari mi smo se odlučili na 2 natjecanja. Kad smo već tamo, odradili smo i svjetsko prvenstvo i International Cheerleading Cup i kako je vrijeme prolazilo, cure su bile sve sigurnije, vidjeli su biti da one to mogu, osjetili su znači to da mogle bismo mi do nekog odličja i taj, znači na kupu su odradile najbolje, komentari sudaca su stvarno bili super i to je recimo predivno što dobijete, znači sve ocjene, pa možete vidjeti drugi timovi koliko su dobili, znači još jedno neprocjenjivo znanje da vidimo na čemu trebamo raditi kako bi bili još bolji, jel, još više napredovali o tehnici. Mislim, Japan i Amerika, to je jednostavno, to su timovi, ne znam uopće kako to stiče, onako baš laički. To je toliko napredovalo. Znači, evo recimo samo u Orlandu, Svjetska federacija, International Cheer Union, znači oni imaju svoju arenu. Natjecanje se odvijalo u 3 velike arene, tipa Spaladium arena. Evo. Znači, to je tako gomila ljudi, znači navijača, puno kategorija, puno predivnog plesa, znači timovi iz cijelog svijeta, tako da stvari jako smo zadovoljni. Znanja imaju. Talenta također, ali ono što im treba su da ih u Hrvatskoj priznaju kao punopravan sport i to ne samo načelno, već i kroz financijsku pomoć. Pa gledajte, znači nešto što je tek novo, treba jednostavno vremena da ljudi
ne znam, to prepoznaju, da shvate. Super je što je Hrvatski cheerleading savez u članstvu Hrvatskog olimpijskog odbora, tako da i tamo imamo, nisu to neka sredstva, ali evo, vesele čovjeka. Znači, mislim da jednostavno treba raditi u stvari na rezultatima i mislim da je to ono što se u stvari financira. Tako da možda sljedeće godine bude još veća podrška i Hrvatskog olimpijskog odbora i grada, ali još uvijek to ostane ovako na klubovima, na roditeljima, tako da smo stvarno zahvalni. Evo, recimo, za njih četiri, one su u klubu dugi niz godina. Znači, u stvari tu su svaku večer, jeli? Ono, to je jedna super ekipa, super su cure, super društvo i roditelji su jednostavno rekli mi to njima moramo financirati da oni osjete, da oni to vide. Tako da evo, hvala stvarno i njima, jer bez njihove podrške ne bismo mi tamo uspjeli otići. A što se tiče planova za budućnost, cheerleadersice iz Noje za 2 mjeseca idu na novo natjecanje, ovaj put Europsko prvenstvo, koje će se ove godine održati nedaleko od Osla u Norveškoj. Prvenstvo će trajati od 28. do 30. lipnja.